U protekle dvije školske godine suradnja između osnovnih škola na području Cvelferije postigla je značajan napredak kroz provedbu različitih zajedničkih projekata. Jedan od primjera takve suradnje je projekt Od ideje do STEM vještina u školama, u koji se uključila osnovna škola Mare Švel Gamiršek u Vrbanji, zajedno s 5 susjednih škola iz Soljana, Drenovaca, Račinovaca te dvije osnovne škole iz Županje. Naša škola se našla u projektu zajedno sa 5 susjednih škola jer smo mala škola i imali smo nekakve zajedničke ciljeve, prije svega nabava STEM opreme i unapređenje STEM vještina učenika i učitelja, stručnih suradnika. Kroz projekt je provedeno 5 novih izvannastavnih aktivnosti, svaka s trajanjem od 35 školskih sati, istraživači prirode, mladi biolozi, drvodjelska radionica, robotika i 3D dizajniranje. Za 3D dizajniranje nam je zapravo bio cilj da se učenici obuče u korištenju zapravo 3D printera, u korištenju nekakvih alata u kojima mogu dizajnirati i modelirati 3D modele i kasnije ih samostalno ispisivati na 3D pisaču. A u robotici smo zapravo htjeli razviti znanja i vještine vezana za područje robotike, razvijati nekakvo logičko zaključivanje i rješavanje naravno problema. Bilo mi je jako zabavno iskusiti veliko znanje što nisam još saznao u proteklih par godina dok nije došao projekt STEM. Naučili smo printati na 3D printeru, izrađivati druge modele u drugim programima, a također i koristiti grafičke tablete. Za izvođenje ovih aktivnosti nabavljena je oko 32.000 eura vrijedna oprema, koja je raspodijeljena u informatičku učionicu i drvodjelsku radionicu, te dio u kabinete prirode i biologije. Oprema uključuje stolna računala, grafičke tablete, robote, 3D printer, različite alate, instrumente potrebne za eksperimentiranje, ali i igre, slagalice te brojnu literaturu. Tijekom provedbe projekta u školi su organizirane brojne edukacije za učenike, učitelje i stručne suradnike. Cilj ovih edukacija bio je stjecanje znanja i vještina iz područja STEM-a, razvoj informatičkih vještina, korištenje robotskih setova, poticanje poduzetničkih ideja te razvoj vještina za aktivno građanstvo. Također, učenici su osposobljeni za osmišljavanje projekata koji potiču istraživačko promišljanje, ekološko osvješćivanje te poboljšanje odnosa prema prirodi i okolišu. Mali biolozi su se temeljili na kurikulumu prirode i društva. Tako da je to izvan školska aktivnost koja zapravo smo proširili ono gradivo koje smo imali u prirodi i društvu, a proučavali smo vodu i tlo i to na različitim lokacijama. Radili smo vulkane, kišu u boji, tornado, bilo je to zašto. Što ti je bilo najzanimljivije? Vulkan. Vulkan, zato jer kada se pomiješa svi sastojci, to nekako isprši svoj dem van. Nabavkom opreme za izvođenje edukacija izvannastavnih aktivnosti, škole su osigurale bolje uvjete rada te omogućilo učenicima da se aktivno uključe u različite STEM aktivnosti. U sklopu projekta, kako bi se omogućila provedba terenskih izvannastavnih aktivnosti, izgrađena je i opremljena ljetna učionica u dvorištu osnovne škole, koja je postala omiljeno mjesto za izvođenje nastave, javnih događanja u školi te okupljanje i druženje učenika. Sam taj način rada, znači da su oni u prirodi, njima osjećaju se znači opuštenije i lakše dolaze do nekakvih zaključaka. Sjenica je bila želja koju uvijek smo je željeli imati, koristi nam za terenske izvanškolske aktivnosti, pravo osvježenje u nastavi. Smatram da svaka škola, osnovna škola mora imati ovakvu jednu prostor gdje će boraviti na svježem zraku i učiti. Učenici su nadahnuti angažmanom i entuzijazmom koje su stekli kroz provedbu projekta Od ideje do STEM vještina u školama, odlučili dodatno izraziti svoje znanje i kreativnost kroz stvaranje zanimljivog i zabavnog repa o STEM-u. Stvorio bih jednu aplikaciju što radi, da se ljudi vole i jednu protiv gladi. Zaživao bih rado i mjesečeve mjere, kako zaostajce klimatske promjene. Svijeta me na dlanu, STEM u malom prstu, ne nadrži manu, imam voju čustu. Stvorio bih robota što vika bi glasno, djeca su u svijetu svijeta, neka bude jasno.
Suradnja između škola na području istočne Slavonije kroz ovakve projekte doprinosi razvoju znanja i vještina učenika te jačanju lokalne zajednice kroz edukaciju i osnaživanje mladih za buduće izazove u STEM području. Zahvaljujući radu i zalaganju svih učenika i djelatnika iz škole, poručuju da su ostvareni svi planirani ciljevi te da projekt uspješno privode kraju.